Media servis. Ekskluzivno. Dobar dan u još jednoj emisiji u Četiri oka Media servisa. Ja sam Ana Ružičić, a moj današnji gost je bivši predsjednik Ivo Josipović. Gospodine Josipoviću, dobrodošli. Hvala vam lijepo, pozdrav vama i slušateljima. Napokon je postignut dogovor o načinu proslave 20. obljetnice Oluje. Je li to kompromis dobar? Pa evo, kad vidimo koliko je taj kompromis dobio medijske pozornosti, mislio bi čovjek da je pao dogovor, ne znam o čemu, o velikim razvojnim projektima ili o nečemu. Dakle, riječ je o jednoj zapravo stvari oko koje uopće nije trebalo biti ovakve bukve. Dobro je da se postigao sporazum i da se konačno ta trakavica završila. Oluju treba i mora se obilježiti dostojanstveno. Ako je ovo način koji će zadovoljiti evo, sve one različite, sva različita viđenja kako to treba činiti, neka su se konačno dogovorili. U toj trakavici imali smo gotovo mini ustavnu krizu. Kako biste se vi bili postavili kao vrhovni zapovjednik oružanih snaga u ovoj raspravi ko zapovjeda vojskom? Ono što je sasvim nesporno za mene je da je predsjednica vrhovna zapovjednica oružanih snaga. Ja sam evo u svom mandatu imao nekih prijepora o tome, pa i pokušaja da se to na neki način umanji kroz zakon. Odupro sam se bio tome svojevremeno, a imao sam jednu sličnu situaciju kod proslave Dana državnosti, čini mi se da je to 2010. bila sa vladom HDZ-ovom, kada sam ja smatrao da Dan državnosti treba proslaviti sa puno više dostojanstva uz međunarodnu zajednicu ovdje u Zagrebu na svečanom koncertu. Vlada je mislila da to treba biti nešto, rekao bih, hajde, pučko veselje u Vukovaru. I tad sam ja tražio od vojnog vrha da bude sa mnom na onome što je kasnije postalo tradicionalno. Oni su bili tu, ali meni nije palo na pamet sprečavati ili zabranjivati vojsci da sudjeluje na onom dijelu koje je vlada organizirala. Imali smo dvije priredbe isti dan, obje su imale svoju neku čar. Znači, tad ste vojskom zapovjedali i vi i vlada? Ne, nije vlada zapovjedala, nego meni nije padalo na pamet da ovlast koju imam vrhovnog zapovjednika koristim na način da opstruiram vladu. Uskoro ćemo obilježiti 100 dana predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Kako ocjenjujete njezin dosadašnji mandat? Pa evo, ja to stalno ponavljam, mislim da nije u redu da bivši predsjednik nakon 100 dana procjenjuje novu predsjednicu. Dakle, ja joj želim puno uspjeha, želim da ispuni, dobro, neke stvari se vjerojatno neće ispuniti, ona da budemo najbogatija zemlja na svijetu, ali da ispuni one neke osnovne obećanja koje je dala. Pustimo, ona još uvijek konstituira svoj ured i provodi neku politiku za koju smatra da je ispravna. Evo, neke od stvari koje su se dogodile bih ja, kao što i jesam, radio drukčije. Ona to radi u skladu sa svojim programom i onim što je obećala. Prema tome, želim je puno uspjeha. Što vam uopće ne nedostaje od kad vi što niste predsjednik? Pa rekao bih da mi možda ne nedostaju sve one male sitne spletkice koje su se događale, ali evo sad imamo neku drugu scenu na kojoj isto ima sličnih stvari, pa možemo reći da je to konstanta politike. Pa evo, taj dio naravno nikome ne bih nedostajao. Dok ste bili predsjednik, suzdržavali ste se od ocjenjivanja rada vlade. Sad, kao profesor, kako biste ocijenili vladu Zorana Milanovića? Pa evo, ja sam već imao prilike o tome govoriti. Ja mislim da vlada u mnogome nije ispunila očekivanja. Nije ispunila, posebice kada je riječ o suštinskoj, strukturalnoj promjeni društva koja će skinuti neke, pa i institucionalne okove koje ima gospodarstvo. Mislim da ostalom brojke to pokazuju i to je nešto što vlada zaista nije uspjela pokrenuti ozbiljno gospodarstvo. Ja moram reći onu neku dobru stranu, jest uvedeno je nešto reda u financijsko poslovanje, veći je nadzor, skrupuloznost u trošenju novaca je možda veća nego što je prije bila, ali evo, nažalost, taj ključni problem gospodarstva, zaposlenosti je, pa rekao bih, i dramatičan. Posljednjih dana svjedoci smo afere oko ministra pravosuđa, premijer se nije o tome oglašavao, ali svi se još dobro sjećamo njegove izjave o visoko podignutoj ljestvici. Bi li trebao smijeniti ministra Orsata Miljenića? Pa mislim da je riječ o događaju koji treba dobro sagledati sa svih strana. Ja iz onog malo teksta, naravno ono ne zvuči lijepo, ali znate, ima tih situacija u kojima se ljudi riješe, oni koji su nasrtljivi i žele dobiti nešto što ih ne pripada jednom takvom formulacijom, pa javite se, pa ovo, pa ono, i drugi dan zaborave o čemu je bilo riječi. Dakle, mislim da se samo na temelju
objavio one izjave ne može suditi, ali da bi premijer naravno trebao učiniti sve da do kraja provjeri kakav je odnos ministra i gospodina koji se javlja u toj snimci, mislim da bi, ali ne bih unaprijed osuđivao ministra. Jesu vas ljudi na ulici, kako se ono kaže, žicali posao? Jesu, kako ne, da. I kako biste se vi... Ba, ajde, bit ćemo potpuno otvoreni, puno puta se i u akademskoj karijeri, joj, mali mi dolazi na ispite, pa da, šta kažete, da, uči, samo daj i zaboravite isti trenutak koji je bio i zvao. Tako da onda nakon nekog vremena kad vide da to ne daje rezultat, vas prestanu zvat, mene godinama nitko nije zvao, nakon što su vidjeli da nikakav poziv ili intervencija ili što drugo ne daje rezultat. Da. Idemo sad na vašu buduću stranku. Prvo da vas pitam, što je zapravo prelomilo da se ne vratite u SDP i tamo pokušate provesti ove reforme koje planirate? Pa kao prvo suštinski, predsjednik stranke i premijer je vrlo jasno dao do znanja, pa čak i evo tjedan dana pred izbore, da program koji sam ja zagovarao on ne prihvaća. A stranke postoje upravo zato da bi se provodio neki program. Ja sam ponudio program cijeloj državi i vladi koji zapravo znači vrlo ozbiljne, duboke promjene u društvu, institucionalne promjene sa ozbiljnim posljedicama i na gospodarstvo, ili rekao bi čak možda prije svega radi gospodarstva. Međutim, evo, premijer je rekao da to nije dobro, da to njega ne zanima, možda je i to utjecalo na izborni rezultat, jel? Ali to je njegovo pravo. Ja, dakle, kad to kažem da premijer nije prihvaćao moj program, to je ponovio i nakon izbora, dakle, ja to razumijem kao njegovo pravo da mu se taj program ne sviđa. Ali biti u stranci znači zalagati se i tražiti da se provede neki program. Što da ulazim u stranku koja mi jasno kaže da ne smatra to dobrim programom. Dakle, to je temeljni razlog. A drugo, nisam siguran, ili barem ono kako gledam, mislim da unutar stranačka demokracija u SDP-u nije takva da motivira ili da bi vam omogućila da kroz institucije stranke, kroz demokratsku raspravu, ipak preokrenete ovaj model. I demotivirajući mi je bilo to što su svako malo su dolazile ljude iz vrha SDP-a veće ili manje razine, pa i evo iz predsjedništva, izražavali očekivanje da ja svojim povratkom budem na neki način pučist u stranci. A ja to niti sam želio, posebno ne bih želio takva očekivanja generirati. Predsjednik Milanović je legalno, legitimno izabran i te neke pučističke ideje mi se ne dopadaju, a posebno mi se ne dopada to što ti isti ljudi u stranci kroz institucije stranke nemaju hrabrosti ni ja reći kada je riječ o razvoju događaja i političkom životu stranke. Vi osnivate sad svoju stranku Naprijed Hrvatska, Progresivni savez. Ko je sve s vama? Pa ima, evo, spominjala su se različita imena, ima tu znanih i neznanih ljudi. Mene posebno intrigiraju ti brojni mladi ljudi koji su se javili. Neki će imati od samog početka, bez obzira što nemaju političko iskustvo, veliku, važnu ulogu. Evo, spomenut ću jednog gospodina na mladog Šarića koji je završio dva fakulteta, koji je vrlo uspješan, bio dobitnik one stipendije 5.0. Imamo mladu, talentiranu režiserku, ali imamo bome i koja sigurno neće biti u aktivno dnevnoj politici, jedna od naših najvećih opernih i pjevačica, gospođu Dunju Vezović, ali ima i nekih sa iskustvom, ima bivših ministara poput gospodina Pančića, imamo saborskog zastupnika, dakle od početka ćemo biti parlamentarna stranka, nadam se budući zamjenik predsjednika stranke gospodin profesor Kregar, i ima tu pa cijeli set ljudi koji su i trenutno ili u nekoj županijskoj skupštini ili u lokalnoj samoupravi, koji misle da kroz ovaj novi format stranke. Ima dosta, da. Jel ima prebjega iz SDP-a? Pa ja to ne bih nazvao prebjegom. Ja mislim da je to jedna ružna, diskriminirajuća odrednica. Mislim da bih prije trebalo reći da su to ljudi koji žele više i bolje nego što to mogu u postojećoj stranci. Ovo ili ono, ima iz svih, gotovo svih stranaka, nema iz onih radikalno desnih. Ima čak i jedan i dvije osobe iz HDZ-a, pa to je ovako raritet. Ali da, iz SDP-a je velika većina onih koji su bili u politici, u nekoj stranci, a sada su se odlučili za ovu stranku. Je li istina ova informacija da vas je odbila Titova unuka Saša Broz? Ne, uopće nisam s njom razgovarao. Niste je ni zvali? Ne. Koji je vaš program? Program je uglavnom utemeljen i na onome što, o čemu sam govorio, pa evo zadnje godinu i po dvije kad gledamo unatrag. Kada bih rekao što je ključna riječ u tim reformama, onda je to naravno promjena, reforma.
želja da se društvo promijeni. U prvom redu, sjećate se, ja sam govorio o regionalizaciji, mislim da ovih skoro 600 jedinica lokalne samouprave su naprosto preskupe, preneefikasne, da generiraju ogromne troškove, ali rekao bi dijelom i korupciju. Prema tome smatram da se Hrvatska mora regionalizirati, 5-8 regija, da Hrvatska mora smanjiti broj ili tu lokalnu administraciju i državnu, naravno, ali ono što je ključno, to nije samo formalna administrativna promjena. Mislim da Hrvatska mora biti zaista realno decentralizirana zemlja. Mi danas fingiramo decentralizaciju s velikim brojem jedinica lokalne samouprave, ali suštinski novac i ovlasti su u centralnoj državi. Tu su i razni projekti, ne znam koliko imamo vremena, imate da nemamo. Pa evo, rekao bih da onda ipak da to sumiram, mislim da i ono što je ključno, promjena odnosa prema investicijama, prema gospodarstvu, ali i odnos rada i kapitala. Danas, posebice u privatnom sektoru, je radništvo prilično na vjetrometini nezaštićeno. Vi kažete da ćete biti stranka lijevog centra, ali više lijeva, lijevija od SDP-a. S kojim ste strankama spremni koalirati, odnosno zapravo me zanima, jeste li spremni koalirati sa SDP-om? Pa ja ne bih ovako, znate, onda se istoga sad kad ja kažem da ili ne, se onda veliki zaključci, veliki naslovi stvaraju, zato pustimo priču o koalicijama apstraktnim. Im postoje neki programi, evo mi svoje imamo, imat ćemo ga i kao platformu, opću platformu i kao predizborni program, i kad vidimo koje su to stranke spremne s nama ući u taj pothvat mijenjanja hrvatskog društva, onda ćemo se odlučiti za moguće koalicije. Ono što je, koji su nam sasvim sigurno bliski, to su evo regionalne stranke, one se evo po prirodi stvari zalažu za ono što ja smatram da je nužno, to je regionalizacija i decentralizacija zemlje, a naravno tu rekao bih da na načelnoj razini pa je jedan širok spektar stranaka dolazi u obzir. Idete na izbore u svim izbornim jedinicama, da. Koliko planirate osvojiti? Znate, netko ko nema ambicija, ko ne želi osvojiti, pa teoretski gledano sve mandate, taj ne treba ići u politiku. Vidjet ćemo što ćemo dobiti, ali imamo dobre, vrijedne i velike ambicije. Znači, već se vidite na mjesto, recimo, premijera. Obavezno. Ako doživite neuspjeh na izborima, hoće li to biti kraj vaše političke karijere? Pa zavisi što smatrate neuspjehom. Političke stranke djeluju na dugu stazu, prema tome ja očekujem uspjeh na izborima, ali očekujem takav rezultat koji, bez obzira da li ćemo biti u oporbi ili na vlasti, omogućava da stranka nastavi dalje živjeti, tim prije što, posebice ako pobjedi drugi desni blok, opozicijski, ja se nadam da se to neće dogoditi, ali onda će u SDP-u biti na ljevici ozbiljnih problema i na neki način i ovu stranku vidim kao svojevrsnu nojinu arku ljevice. Gospodine Josipoviću, stigli smo do kraja emisije. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama. Media servis. Ekskluzivno.